MUP Republike Srpske utvrđuje uzrok požara koji je jutros izbio na ulaznim vratima Franjevačkog samostana Petričevac u Banja Luci. Vandalski čin koji se desio na Veliki petak uoči velikog kršćanskog praznika Uskrsa osudili su mnogi, između ostalih predsjednik i premijerka RS-a Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Nakon završenog uviđaja i vještačenja utvrdit će se i eventualno postojanje krivičnog djela. Požar na vratima crkve primijetio je jedan od sveštenika samostana Petričevac jutros oko 9 časova. Brzom intervencijom vatrogasaca požar je ugašen, uzroci se utvrđuju. Župnik i gvardijan samostana smatra da je u pitanju vandalski čin koji ima jasnu poruku budući da se desio uoči katoličkog Uskrsa na Veliki petak. Nije ovdje pitanje ni lične, odnosno osobne sigurnosti, nego je pitanje poruke koja se iza ovoga šalje. I pitanje kojom će učinkovitošću ovo biti pronađeno, kojom će učinkovitošću biti pronađen počinitelj. Moje osobno mišljenje je da to nije učinjeno ni slučajno, ni nenamjerno, nego da je to stvarno učinjeno namjerno sa jednom jasnom porukom. Povodom ovog nemilog događaja samostan je obišla delegacija Ministarstva unutrašnjih poslova i generalna konzulica Hrvatske u Banja Luci. Iako je ovaj vandalski čin unio dozu nemira hrvatskom narodu, poručila je generalna konzulica, osude koje stižu iz vrha vlasti ulijevaju nadu da je riječ o izolovanom slučaju. Očekujemo da će počinitelji biti što prije identificirani i privedeni. Ono što pri tome ulijeva nadu da će tako i biti, to je dobra reakcija nadležnih tijela, prije svega Ministarstva unutarnjih poslova Republike Srpske. Svi narodi u Republici Srpskoj imaju zagarantovanu bezbjednost od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, a ovo što se desilo, mi ćemo preduzeti sve mjere iz naših nadležnosti da što prije riješimo ovaj slučaj i procesuiramo vandale koji su učinili ovako nešto na veliku štetu Republike Srpske. Incident je osudilo i Međureligijsko vijeće BiH, čija će delegacija sutra posjetiti samostan. Poziv za posjetu ovom vjerskom objektu uputili su i predstavnicima crkava i vjerskih zajednica iz Banja Luke te gradonačelniku Slobodanu Gavranoviću.